Dobar dan, dobrodošli u nove te portalove vizionare. S nama je danas čovjek čiji namještaj krasi hotele, restorane i poslovne prostore, bilo u Hrvatskoj, bilo vani. Njegova je vizija u samom startu bila raditi vrhunske proizvode, nije ga zanimala masovna proizvodnja. U studiju pozdravljam gospodina Tomislava Knezovića, direktora prostorije. Dobar dan, gospodine Knezović. Dobar dan. Poštovanje. Recite, prostorija postoji već 13 godina. Jeste li zamišljali ovakav razvoj? Pa, sigurno nisam ovakav razvoj zamišljao. Zamišljao sam u tom trenutku da želimo raditi kvalitetan namještaj, originalan, inovativan i da sama firma zajedno s tim proizvodima ima identitet. Prije par dana ste otvorili dućan u SAD-u i stupili ste na novo tržište. Zašto ste odabrali baš Chicago? Chicago je grad spektakularne arhitekture. Inače, centar, najvažniji sajam namještaja se odvija u Chicagu, praktički on je američki Milano i to je bilo logični odabir kao grad. Grad inače je grad koji ja osobno volim, baš zbog te arhitekture, džeza, bluza, košarke, Michael Jordana i to je bilo, evo, odluka vrlo brza. Uh-huh. Američko tržište je ogromno. Što vi nudite Amerikancima, a da oni već nemaju? Pa isto što i cijelom svijetu, nudimo nešto drugačije, nešto novo. Iako smo prisutni u Americi već 5-6 godina, imamo 30-ak dilera, ovim postupkom otvaranja firme Prostorija USA i naših salona, tamo smo željeli pospješiti tu logistiku, jer smo cijeli brend gradili na kvalitetnom servisu i kvalitetnim proizvodima, a tu je malo štekalo. Kupci su uglavnom do sada skupljali robu negdje u Europi i zajedno s našom robom skupljala se roba i talijanskih proizvođača i nekada je zbog drugih naša roba kasnila kod krajnjeg kupca, što smo mi htjeli promijeniti. Izbjeć. A proizvodite tu robu koja se prodaje u Americi, je li ona isto se radi u Hrvatskoj ili negdje drugdje? U Hrvatskoj se radi gotovo 100% naših proizvoda, odnosno 100% naših proizvoda i dijelova naših proizvoda se proizvodi unutar naše firme. Uh-huh. Tržištu nudite veliki asortiman proizvoda. Koji su vaši bestselleri? Ja bih rekao da imamo dvije kategorije proizvoda. Jedno su bestselleri, a drugo su proizvodi koji su karakterno jaki, likovno, skulpturalni proizvodi koji možda nisu bestselleri, ali osnažuju naš brand, prepoznatljivi smo zbog njih na tržištu. Bestselleri su uglavnom klasični proizvodi koji isto zahtijevaju karakter i isto zahtijevaju izuzetnu estetiku, možda čak i jaču nego kad je proizvod likovni jak. Uh-huh. A što je vašim kupcima važnije, kvaliteta ili dizajn? Siguran sam da im je važno oboje. Ono što od čega polazimo od starta je kvaliteta. Kvaliteta ne smije biti oslabljena zbog dizajna. Ja bih rekao čak da mi krećemo dizajnirati proizvod od kvalitete i od udobnosti. To je nešto što je ključ svakog našeg dizajna i po čemu smo prepoznatljivi na sajmovima. Je li ima kakve razlike između naših i stranih kupaca? Pa osim u kupovnoj moći nema neke bitne razlike. Naši kupci i naš narod u Hrvatskoj se educira u polju dizajna jako u zadnjem desetljeću. Ne samo zbog prostorije, nego i zbog drugih brendova koji se pojavljuju na tržištu u nekim drugim segmentima proizvodnje, a isto tako i pristupačnije nam je uvozna roba. Uh-huh. A recite, koja su vam uopće ključna tržišta i koliko robe ode u izvoz? Mi nemamo ključna tržišta, osim ako gledamo koje nam je tržište jako i koje je tog trena bitno, jer to se mijenja, recimo nama je najjače tržište Njemačka, uh-huh, trenutno, međutim ona je u stagnaciji. I ona je u stvari razlog zbog čega smo mi ovako naglo odlučili otvoriti firmu u Americi i iskoristiti ovaj trenutak da otvorimo novo tržište na bolji način. U proteklih 13 godina koliko radite, postali ste pojam za domaći dizajn. Zbog čega ste se odlučili osnivati tvrtku u vrijeme kad se u Hrvatskoj proizvodnja masovno gasila?
Pa zato što sam iz proizvodnje proistekao, ja imam povijest u proizvodnji madraca i kreveta i kroz taj period sam zavolio proizvodnju i siguran sam bio da proizvodnja može opstati u bilo kojoj situaciji, u bilo koje doba i to je bilo jedino što znam raditi. Jel bi vi rekli za sebe da ste neki klasičan menadžer ili direktor ili još uvijek aktivno sudjelujete u razvoju novih proizvoda? Ja sudjelujem aktivno, to je recimo prednost kad je firma obiteljska, bez obzira o veličini, je da tu možete biti prisutni svugdje i možete reagirati na vrijeme. Ja sam i dan danas prisutan i u nabavi, i u prodaji, i u razvoju proizvoda, i u art direkciji, u svemu sam prisutan, naravno ne maksimalno, ne na fokusiran cijelo vrijeme, ali tu sam. Imamo određene timove koji su naravno specijalizirani za svaki od tih segmenata. Dajte mi malo opišite ovaj proizvodni proces. Kakve sirovine koristite? Koristite li domaće drvo? Koji su tu materijali u pitanju kad nastaje vaš namještaj? Koristimo jako puno sirovina, međutim jedina sirovina koja je dostupna kao domaća sirovina je hrvatsko drvo, slavonski hrast, bukva, jasen i na to smo jako ponosni i trudimo se od drveta napraviti maksimalno kvalitetan proizvod visoke dodane vrijednosti i u tome smo uspješni do sada. Puno se ovih dana priča i o održivosti, to je nova velika riječ u svijetu. Koristite li vi, to jest pratite li vi te kriterije održivosti u proizvodnji? Mi održivost pratimo od samog starta firme, ali ne zbog marketinga, nego zbog zaista održivosti i na taj način živimo cijelo vrijeme. Primjer vam je recimo naš dućan Štof u Bauerovoj ulici koji je u stvari nastao zbog toga da iskoristimo stare kolekcije tkanina koje se više ne upotrebljavaju u proizvodnji i na taj način su pristupačni našim kupcima po vrlo povoljnim cijenama. Radimo pretapeciravanje starog namještaja, ne moraju uvijek biti novi komadi namještaja. Sav naš otpad se reciklira ili kod nas ili u nekim drugim firmama. Trenutno imamo pokriveno blizu 50% krovova sa solarnim panelima. Bit će do kraja godine vjerojatno i 100%. Tako da mi to cijelo vrijeme živimo i vjerojatno puno više nego što marketinški prikazuje. A recite, kako bi vi nekome opisali dizajn prostorije, nekome ko se možda ne razumije u dizajn? Jeste li vi klasični ili moderni ili nešto treće? Mi smo originalni, svevremenski, ne želimo biti trendovski, ne želimo trajati kratko vrijeme, želimo da naš namještaj vrijedi nakon 30-40 godina i dizajn koji će se tada cijeniti i ono što je meni najvažnije je da naš kupac nakon 2-3 godine kad sjedi u fotelji kaže ovo mi je baš bila dobra trgovina. A kad smo kod kupaca, jel se prilagođavate njihovim željama? Pa prilagođavamo se u nekim projektima gdje se zahtijevaju neke sitne promjene. Međutim, svi proizvodi nastaju prije želja kupaca. Uglavnom, osim što naravno mi osluškujemo tržište, nešto što fali na tržištu, naravno da se potrudimo da to takav proizvod i razvijamo. Ajmo ostati još malo na kupcima. Kad bračni par uđe u vašu trgovinu, tko ima zadnju riječ? Pa, ja mislim, uglavnom 80% supruga. Gospođe. A recite, ko je osmislio vaš brend Prostorija? To je baš jedan... Ime, mislite? Ime. To je bila interesantna priča. Mi smo se u startu zvali Kvadra. I 2013. godine, pri ulasku u Evropsku uniju, javila se firma Kvadrat. Danska firma koji je proizvođač, najpoznatiji proizvođač tkanina za dizajnerski namještaj. Svi ga arhitekti znaju. Međutim, u startu kad smo mi započinjali, meni nisu proizvođači tkanina bili u fokusu i nisam o tome razmišljao. Oni su se javili i rekli, vrlo smo slični, molim vas promijenite ime i logo. I obavili smo jedan razgovor, oni su bili vrlo korektni,
ali ja sam ipak odlučio da promijenimo ime jako brzo. Sastali smo se s dizajnerima, rekli smo ajmo brzo smisliti neko ime i Neven Kovačić je smislio, naš dizajner s kojim surađujemo, je smislio ime prostorija koje smo prihvatili, to je bilo sve riješeno u 15 dana. I dobro se je primilo? Dobro se primilo na svjetskom tržištu, baš ne. Često puta primamo pohvale na to. Sad ste zakoračili malo jače na američko tržište, prisutni ste u Europi, što je sljedeće? Teško je reći, imamo plan zdrav rast, ne prebrz, raditi puno na kvaliteti, raditi puno na edukaciji osoblja, ljudi, uglavnom učvrstiti firmu, učvrstiti poziciju na tržištu i dalje razvijati kvalitetne proizvode. Uh-huh. Kod nas jako puno poduzetnika prigovaraju na poduzetničku klimu, birokraciju i sve ostalo, zbog čega je Hrvatska možda manjkava. Koji su vaši najveći izazovi pri poslovanju u Hrvatskoj? Ja moram priznati da su uvjeti poslovanja u Hrvatskoj nevjerovatno bolji nego prije 10-15 godina. Uh-huh. Ogroman napredak se osjeti i mogu reći da u stvari ne vidim neku bitnu razliku između Hrvatske i zapadnih zemalja. Uh-huh. Trenutno, naročito u ovom sjevernom dijelu Hrvatske gdje se mi nalazimo, je logistika fantastična i lokalnih uprava i samouprava, i ministarstava. Uh-huh. I da, više se ti poduzetnička klima nije toliki problem koliko je danas svima nedostatak radne snage. Kako tu stojite? Mi stojimo dobro. Uh-huh. Trenutno imali smo malih sitnih problema 2022. godine. Uh-huh. Međutim, sada je situacija jako dobra, uh-huh. Imamo dovoljno ljudi, ljudi su kvalitetni, nema neke velike fluktuacije, plaće su dobre i nadam se da su ljudi zadovoljni. I da će to tako ostati. Da. Kako bi rekli da hrvatski dizajn kotira na svjetskoj sceni? Pa rekao bi da kotira jako dobro. Ja sam se baš pribojavao kad smo kretali kako će biti doživljena prostorija iz Hrvatske na inozemnom tržištu, međutim nikada nije bio problem to što dolazimo iz Hrvatske. Uvijek se gledao dizajn i uvijek se gledala kvaliteta proizvoda. Uh-huh. Mi smo interesantni i to se sad vidjelo na reakcijama u Americi na zadnjem sajmu, gdje je, zaista su bile reakcije fantastične. Vi u prostoriji imate svoje dizajnere ili surađujete s vanjskim? Mi surađujemo s vanjskim dizajnerima, iako ih već smatramo prijateljima i članovima prostorije. To su vrhunski studiji u Hrvatskoj koje smo otkrili uz put učeći se od starta u prostoriji, Numen for Use, Studio Grupa, Neisako, Sanja i Neven Kovačić, Simon Morasi Piperčić i ostali, sad ne znam da li sam nekog zaboravio, ali isto tako surađujemo sa poznatim internacionalnim dizajnerima poput Benjamina Huberta, Alter de Sil Park studijom, Majke Harde, ima ih dosta i zaista su super. Uh-huh. Tijekom pandemije COVID-a ljudi su se počeli malo više baviti dizajnom svojeg životnog prostora i davati mu više na značaju. Jeste li vi to u prostoriji osjetili? Da, mi smo se u stvari našli u situaciji da je stao kontrakt, opremanja su stala, međutim, na sreću, naše tržište je 50% kontrakta, 50% rezidencijalni namještaj. Uh-huh. Iako je to u stvari vrlo sličan namještaj i često puta isti proizvodi se koriste i u opremanjima i kod kuće, jer jednostavno danas i ofisi i hoteli izgledaju kao kuće. Uh-huh. I tako da mogu reći da smo jako dobro preživjeli tu COVID eru. Mi smo čak rasli te godine i iduće godine na osnovu rezidencijalnog dijela. To se sada osjeti, ljudi su bili kod kuće, opremali su domove, sada je taj segment pao i opet se vraća opremaški, odnosno kontrakt. Staro normalno. Da, tako da cijelo vrijeme šećemo i jako je dobro da nam je transparentno tržište, da nas ništa ne može baš previše poljuljati. Tko je vaša najveća konkurencija? Pa teško je reći, ja znam da smo od starta gledali svoje uzore. To su najbolje, najkvalitetnije talijanske firme iz Brijance i njih pratimo od početka i želimo postići taj nivo.
koristimo iste tkanine, koristimo iste materijale, koristimo istu kvalitetu konstrukcija i želimo biti najbolji ili barem u tom svijetu. A naravno, cjenovno možemo biti povoljniji zato što trenutno smo još uvijek u regiji gdje su povoljniji uvjeti proizvodnje. U Hrvatskoj je situacija takva da su naši proizvodi u stvari povoljni ako se uspoređuje sa inozemnim tržištem, gdje su naši proizvodi oko 30% jeftiniji nego u Austriji, Sloveniji, Njemačkoj, što će se vjerojatno jednog dana morati iznivelirati. U tom vidu je proizvod povoljniji, ali naravno ne možete napraviti vrhunsku kvalitetu ako radite na jeftiniji proizvod. Da, da. Zadnjih par godina smo svjedočili enormnoj inflaciji kakve nije bilo od 80-ih. Kakva je ona posljedica ostavila po vaše poslovanje? Svi su to osjetili, pa tako i mi. Sigurno ćemo još osjetiti neko vrijeme, ali se prilagođavamo. Nemamo druge. Odgajani smo svi da se kupuje masivni namještaj, da je to jedno što vrijedi. Jesu li se naši kupci promijenili ili to još uvijek na snazi? Pa naravno da svi gledaju da im namještaj koji kupe traje dugo. Međutim, ono što se promijenilo u Hrvatskoj je da edukacija prema dizajnu raste iz godine u godinu. Danas ljudi sve više i više cijene originalni dizajn i identitet proizvoda i firme. To prije nije bilo u Hrvatskoj, ali je bilo u Danskoj, Švedskoj, Italiji, Sjevernoj. I to je to što smo mi sretni da doprinosimo na taj način da ljude educiramo u polju dizajna. Ovo, vidim da ste rođeni biznismen. Što bi vi poručili mladim osobama ili neko ko se ne usudi krenuti u poduzetničke vode, a možda bi trebao? Ja znam da sam često puta govorio da ako puno kalkuliraš, ako puno razmišljaš o poslu u koji ulaziš, često ćeš odustati prije samog starta. Jer da sam ja znao sve ovo što mi se dešavalo u proteklih 13 godina ili u prošloj firmi što mi se dešavalo, ne bi nikad krenuo. Ali kad ste jednom unutra, onda ćete sve te probleme rješavati usput. Znači, poanta je da se odvaži i skoči. Odvaži i skoči i ne treba analizirati baš previše. Naravno, ne slijepo ulaziti u bilo koji posao. Gospodine Knezović, hvala vam puno na intervju. Hvala vama. Dragi gledatelji, do iduće epizode Vizionara, lijepi pozdrav!